Dragi naši, dobrodošli u naš novi katolički video. Obilježava se blagdan svetog... imendan svetog Ante, a više o tome će vam reći moja supruga. Znači, sad vas prepuštam njoj. Kao što reče malo prije dotični suprug moj dragi, danas govorimo o svetom Antonu Padovanskom, jer je 13.6. A danas se slavi njegov spomendan i u Zagrebu, da budemo točniji, na Svetom Duhu, u bazilici Svetog Antona Padovanskog, i lijepo proštenje za Svetog Antuna. A sad čujte o njemu što piše, odnosno što ću ja pročitati. Rođen u Lisabonu. Ne smijemo se ljutiti na stare povjesničare što tako oskudno izvješćuju o obitelji i prvom razdoblju Antonova života. Nisu nimalo krivi što nisu posjedovali naš mentalitet i naš oblik znatiželje. Kada su opisivali nekog sveca, oni se nisu zaustavljali na sporednim pojedinostima, kao što su točni datumi i nazivi mjesta gdje je boravio. Kako mu se zvala rodbina, kako je fizički izgledao itd. U svetu su gledali Božjeg izabranika, čovjeka vjere i izvanredne kreposti. Bio je prvorođenac iz plemičke, moćne i bogate obitelji. Roditelji su ga usmjerili na školovanje. Možda su priželjkivali da postane predstavnik crkvene vlasti ili gradske uprave. Ali je dječak koji je na krštenju dobio ime Fernando Ferdinand, brzo počeo iznevjeravati njihove slavoljubne želje. Boga je privlačio sve više i on se dao privlačiti. Iskreno je volio molitvu. Jedna slikovita legenda pripovijeda kako je jednog dana, dok je molio u Lisabonskoj katedrali, otjerao đavla bilježeći znak križa na podu. Bilježili su djela izvršena na čast Bogu i na korist ljudima. Svetac nije bilo kakva povijesna ličnost, već glasnik istine i ljubavi koji je Bogu omilio. Na njega su ljudi ponosni, jer predstavlja najbolje značajke njihove vrste. Evo što možemo zaključiti na temelju oskudnih podataka koje su nam o Antunu ostavili pisci njegova stoljeća. Rođen je u Lisabonu 1195. godine. Redovnik i svećenik. Fernando je izrastao u zgodna dječaka, time su porasle i tjeskobe u kućana. Gledajući mladića koji se ne uklapa u njihove želje da teži za ljudskom slavom, te koji je gotovo sustavno izmicao njihovim iščekivanjima, Fernando neće imati dug život. Možda je to i slutio. Umjesto 100 godina njegova istoimenjaka Antuna Opata, on će na raspolaganju imati svega 36 godina. Rano je sazrio, jako se žurio. Dospjevši u 15. godinu, nakon duge molitve i razmišljenja, napušta bogatu palaču, ostavlja svoje ukućane koje se protive, te se zatvara u opatiju Svetog Vinka, na rubu grada. Red u koji je ušao postoji i danas. To su regularni kanonici Svetog Augustina, s kojima će svetac biti povezan cijeloga života. Tom redu on zahvaljuje intelektualnu naobrazbu, koja ga je učinila jednim od najučenijih crkvenih ljudi Europe na početku 13. stoljeća. Ali svijet koji je on tako odrješito napustio nije mu davao mira ni u samostanu.
Rođaci i prijatelji stalno ga opsjedaju i odvraćaju. Život mu postaje nesnosan. Unose mu nemir u dušu, otimaju mu vrijeme za studij i molitvu. Potreban je još odlučniji rez. U dogovoru s poglavarima, mladi Fernando napušta zauvijek svoj lijepi Lisabon i odlazi u Coimbru, koja je u to vrijeme bila prijestolnica Portugalskog kraljevstva. Tu se nalazi druga opatija augustinskih redovnika. Ondje Fernando bar uživa mir i on se time okoristio da pojača svoje teološke studije. Sve do dana kad će biti zaređen za svećenika. Imao je 25 godina. Prema novom životu. U veljači 1220. godine Coimbrom se pronio glas da je 5 franjevačkih misionara u Maroku dalo živote za Krista. Njihove zemne ostatke s mnogo pažnje brat portugalskog kralja prenio je u Coimbru i pokopao u crkvi Svetoga križa, blizu opatije u kojoj se nalazio mladi Fernando. I on je počastio nove mučenike, prisjećajući se svojega susreta s njima prije nekoliko mjeseci. Dolazili su iz daleke Umbrije, obučeni siromašno, umorni od napornog putovanja. Najviše su ga se dojmile njihova jednostavnost i susretljivost, njihova radost i žarka vjera. U usporedbi s njima mjerio je osrednjost svojega života. Ugođaju u opatiji pričinjao mu se naklonjen prilagodbama i kompromisima. A on je priželjkivao takav život gdje vjera neće biti udoban provod, već poticaj na punoću duha, dar pun rizika, ali i ploda. I jednoga su dana braća Franjevci, koji su se bili nastanili u obližnjem samotištu Olivais, pokucali na vrata bogate opatije, moleći milostinju. Fernando je iskoristio prigodu da im priopći svoju namjeru, napustit će Augustince i pridružiti se njihovu pokretu, da bi što prije krenuo u Maroko, gdje je mislio proliti krv za Krista. Uz neke teškoće dobio je potrebno dopuštenje, navukao franjevačku halju i zauvijek napustio opatiju Svetog križa, da prekine svaku vezu s prošlošću, uzima novo ime. Umjesto Fernando, od sada će se zvati Antun. Nakon kraće pripreve ukrcava se na brod. Preko Afrike do Asiza. Poslanje u Maroku ubrzo se pretvorilo u veliko razočarenje. Tek što se iskrcao, Antuna zahvati teška bolest. Umjesto da na trgovima propovijeda Krista, morao je dane provoditi na tvrdom ležaju i trpiti groznicu od malarijske zaraze. Tako se njegov plemeniti san o apostolatu i mučeništvu ubrzo raspršio. Preostao mu je samo jedan put, put iskrenog vjernika, predati se volji Božjoj. A snažni značaj kakav je imao Antun, taj čin vjere morao je mnogo stajati. Vjerojatno od svega još ništa nije razumio. Uskoro će mu u razmatranju i molitvi duh objaviti da je u Africi doista podnio mučeništvo. Nisu ga usmrtili Saraceni, već se sam žrtvovao, odričući se svoje žarke želje. Kako bi ponižno slijedio volju Gospodnju, Antun se tako oprosti od afričkog tla i krenu u domovinu. Ali Bog mu ponovno promijeni smjer puta i brod se gonjen nepovoljnim vjetrom našao na obalama otoka Sicilije, još oslabljen od dugotrajne groznice, trpeći u sebi unutarnji nemir,
Anton se uputi u Asiz, gdje je o duhovima 1221. vidio i Franju, osnivača Male braće. Asiški sirotan svojom svetošću opčara svojega nepoznatog sljedbenika, unijevši mu u srce mir i unutarnje svjetlo. Iz Asiza Anton krene u Monte Paolo, blizu grada Forli. Ondje je proveo neko vrijeme u svakodnevnom razgovoru s Bogom kao prijatelj s prijateljem. Proljeće crkve. Bog ima svoje vrijeme i svoje nacrte, koje se rijetko podudaraju s našim vremenom i našim nacrtima. U svega nekoliko mjeseci Anton je obišao gotovo cijeli svijet. Tada se mislilo da se cijeli svijet natisnuo oko Sredozemnog mora, od Kolumbre do Maroka, od Sicilije do Umbrije, sve do zabačenog samostančića Monte Paolo. Tu na brdu činilo mu se da je izgubljen, ali je Anton bio radostan i zaboravljen. To je pravi osjećaj oslobođenja, prije nego što će propovijati drugima. Gospodin je želio da Anton najprije do kraja obrati svoje srce. I tako su ga jednog dana pozvali u Forli da prisustvuje jednomu svećeničkom ređenju. Dogodilo se da nije došao određeni propovjednik i poglavar zadrži Antuna da prozbori nekoliko prigodnih riječi. Nije se mogao usprotiviti želji poglavara i Anton progovori. Bilo je to očitovanje njegova talenta i izvanredne sposobnosti da propovijeda. Od toga dana počelo je njegovo putovanje od Italije do Francuske, gdje je pronosio kršćanima ljepotu radosne vijesti. U isto vrijeme sučelio se i sa zabrinjavajućim i nejasnim pojavama krivovjerstva, a krivovjerce je Anton pokušavao razuvjeriti svojom bogatom teološkom naobrazbom, ali nadasve neumornom dobrotom. Ima velike zloporaba u crkvi, ima i politikanstva. Očito je i moralno opadanje, ravnodušnost se proširila. Zato je Anton svugdje unosio svoj neumorni doprinos uzdizanju i pročišćenju života tadašnjih kršćana. U Arlesu mu se 1224. sveti Franja ukazao za vrijeme Antonove propovjedi da blagoslovi apostolsko djelo svojega voljenog sina. Svjetlo koje rastjeruje tamu. U životu svetog Franje imamo propovjed pticama, a kod svetog Antona spominje se ne manje dražesna i poetska propovjed ribama. To se moralo dogoditi u Riminiju. Grad se nalazio u rukama krivovjernika. Kad je pristigao misionar, kolovođe dadno znak podići zid šutnje. Stvarno, Anton nije našao kome bi se obratio. Crkve su ostale prazne, zato iziđe na trg, ali ni tu nikoga ne nađe. Nitko ne pokaza pažnje prema propovjedniku, a još manje da bi ga slušao. Anton je prolazio zamišljen u molitvi. Kad je tako prispio do morske obale, nagnuo se nad žalom i počeo dozivati slušatelje. Dođite vi ribice i poslušajte riječ Božju, kad se ljudi ne žele udostojiti približiti. Ribe su navalile u velikom broju i pažljivo slušale riječi, poticaja i hvale. Kod krivovjeraca je znatiželja nadvladala preporuku vlastitih kolovođa. Uslijedili su čuđenje i zanos, popraćeni osjećajima, kajanjem i odlukom o povratku crkvi. Možda je to samo lijepa legenda ili pjesnički simbol, poruka je jasna. Anton je svojim strpljivim pouzdanjem, svojom vjerom koja premješta brda, svojim smislom za maštanjem i pažnjom uspio probiti zid i u srcima neraspoloženih vjernika
otvrgnulikom mržnji i predrasudi. To je pobjeda koja pobjeđuje svijet, vjera naša. Svima postaje sve. Neki kažu da je bio žučljivi židov, drugi opet da je bio nepopravljivi krivovjernik. Ali ostaje činjenica da je za vrijeme jedne Antunove propovjedi o Euharistiji taj čovjek ustao i izazvao ga. Povjerovat ću da je Krist stvarno nazočan u posvećenoj hostiji ako vidim svoju mazgu kako kreće pred pokaznicom. Svetac je prihvatio izazov. Jadna životinja je bez hrane tri dana. Ostala je bez hrane tri dana, a nakon toga u određeno vrijeme i na određenom mjestu Antun pristupi s pokaznicom, a krivovjernik sa svojom mazgom. Ova makar istrpljena glađu ostavi ponuđeno sjeno koje je nudio gospodar i klekne pred svetim sakramentom. Ne smijemo ipak misliti da je svetac sebi probijao put čineći čudesa. Kao dobri učenik i sljedbenik Kristov osvajao je duše snagom molitve, dobrog primjera, strpljivih rasprava. Zahvaljujući njegovim naporima, ali i ne manje zaslužnih i plodonosnih nastojanja, bezbrojnih franjevačkih i dominikanskih misionara, kršćanska Europa u nekoliko godina stekla novi izgled. Novu svježinu vjere i dobre volje. Treba još naglasiti da se Antunov zadatak nije ograničavao samo na propovjedanje. Nosio je i ostala bremena dužnosti i odgovornosti. Dobio je neke dužnosti u okrilju svojega franjevačkog reda, napose kao poglavar u sjevernoj Italiji. Antun je začetnik teoloških studija u svojem redu. Sam je poučavao u Bolonji i Montepeljeu u Padovi. U kratkim predasima koji su mu preostajali sastavio je djela koja su mu zbog duboke učenosti zaslužila naslov crkvenog naučitelja. Poslužitelj pomirenja, da bi se stekao dojam kako je izgledao jedan dan u životu svetog Antuna Padovanskog, dovoljno je prenijeti riječi jednog njegova suvremenika. Uslijed propovjedanja, poučavanja, slušanja ispovjedi, često mu se događalo da bi dočekao zalaz sunca, a da nije ni stigao uzeti hranu. Na tisuće je dolazilo odasvud slušati njegove propovjedi i naravno, svi su se tiskali da bi se ispovjedili kod njega. Njegovo kršćanstvo nije bilo razdvojeno ili zaslađeno, već odlučno i strogo. To ipak nije obeshrabrivalo pokornike, mnogo je vremena proveo ispovjedaonici, tako da je sebe sveo na krhotinu. Hranu je uzimao na brzinu i malo. Odmor mu je bio kratak, a zdravlje mu je narušeno još od onih mjeseci provedenih u Maroku. Ne treba se onda čuditi što je uz tako proveden život dosegao svega 36 godina. Što se tiče njegova ispovjedanja, prenosile su se svakakve i vrlo dojmljive priče. Kao ona da je neki grešnik iz osjećaja srama napisao dugačak popis svojih grijeha, a dok ih je Antun očima čitao, brisao se grijeh za grijehom. Kod druge ispovjedi neki mladi padovanac imenom Leonardo optužio da je vlastitu majku udario nogom. Antun mu je gorko predbacio. Nogu koja udara roditelje trebalo je bi odrezati. Leonardo se vrati kući, uzme pilu i odreza sebi nogu. Majka se u očaju počne vikati, a kako se Antun nalazio blizu, doći u buku, svrati u obitelj i na čudesan način spoji odrezani dio noge s ostalim dijelom mladićeve noge. Apostol mira i dobrote. Prvi su se franjevci pozdravljali riječima mir i dobro. Mir i dobrota između civilnih i vjerskih vlasti. Mir i dobrota između raznih vrsta ljudi, razdiranih strankama i bandama. Mir i dobrota između različitih općina koji su interesi i ponos dijelili bez prestanka. Mir i dobrota unutar kućnih zidova.
gdje se ponekad nesloga i zloba čine zrak neupotrebljivim, a život postaje muka. Anton je uživao silan ugled zbog svoje svetosti, zbog glasa da čudotvorstvo lebdi oko njegove osobe, zbog sposobnosti da ljubaznošću uspostavi ravnotežu tamo gdje su mnoge djelatnosti unosile nemir. Stoga se ne treba čuditi da su mnoge obitelji u teškim trenucima tražile njegovo posredovanje u molitvi i uvjeravanju kako bi se prevladala kriza. Nikad nećemo doznati na kolika je ognjišta on vratio pouzdanje, strpljivost, sklad. Koliko je obiteljskih drama otklonio ili barem umanjio. Koliko je žalosnih slučajeva oblažio svojom riječju vjere i pozivom da izađu iz uskoče sebičnosti, prkosa, mržnje, nepomiljivosti. Predaje koje su do nas doprle u obliku legendi potvrđuju značenje interventne svetog Antuna. Naprimjer, jednom je pozvao novorođenče da progovori i tako javno posvjedoči nevinost majke, koja je nepravedno bila osumnjičena od muža. Drugi put je na čudesan način ozdravio ženu koju je muž u napadu ljubomore smrtonosno ranio bodežom. Protiv prevlasti novca. Malo je teško nama koji živimo u prilično drugačijoj civilizaciji stvoriti sebi pravu sliku onoga što je moglo biti područje djelovanja jednog pučkog misionara u srednjem vijeku. Kad bi ulazio u grad, na njegova leđa palo je sve što tišti jedno društvo, svađe raznih stranaka u sukobu sa svećenstvom, napetosti u obiteljima, sumnje mislilaca, loši uvjeti u tamnicama, općinski i gradski pravilnici. Sve je padalo na njega. Tada tako se i Anton morao prilagoditi i raditi svašta pomalo u prilog suživotu. Te da bi evanđelje moglo prodjeti, nadahnuti i preobraziti osobe i strukture u vremenu kada je većina žitelja živjela od ratarstva, stočarstva i ribolova. Samo se manji dio bavio obrtništvom, koje se tada baš počelo razvijati i otvarati vrata gospodarskom napretku Europe. S trgovinom koja ga je tada pratila, sve je to iskoristio manji krug vrlo zauzetih i sposobnih ljudi koji su počeli raditi s novcem. Tako su nastajale prve banke, a uz to se počeo gomilati kapital kod bogatih pojedinaca, a na svoje su došli i lihvara. Svetac je u duhu evanđelja vodio poseban rat protiv lihvara, koji su bili vrlo moćni, pa su ih se svi bojali i mrzili ih. Glasovito je čudo koje je Anton učinio na pogrebu jednog gulikože kada je otkrio da se pokojnikovo srce ne nalazi u tijelu, nego u blagajni gdje je čuvao svoje zlato. Zaštitnik potlačenih. Anton je bio zaštitnik siromašnih uvijek i svugdje, suprotstavljajući se otvorenom nasilnicima. Dobro je pročitati svjedočanstvo jednog suvremenika. Anton, koji je tako željno tražio da umre kao mučenik, nije se povlačio ni pred kime, pa nikad mu je život bio ugrožen. I sa zadivljujućom hrabrošću odupirao se tada tiraniji moćnika. S velikom oštrinom napadao je neke istaknute ljude pred kojima su se drugi propovjednici, pa i oni poznati, bojali unatoč svojoj hrabrosti, a izjedani strahom nastojali i zaobići izdaleka. Takav je bio Anton, svedec koji se nije zatvorio u siguran mir svoje sobice, znanstvenik koji ne pozna samo put od katedre do knjižnice, nagnut isključivo nad glasovitim djelima i proučavajući njihove teorije. On je bio čovjek koji je štovao istinu pod svaku cijenu, izmjenjujući blagost i nepopustljivost, već prema pojedinom slučaju nije se
bojao nikada nikoga i ničega. Nikada ga nisu vodili čemu nad glasovitim dijelima i proučavajući njihove teorije. On je bio čovjek koji je štovao istinu pod svaku cijenu izmjenjujući blagost i nepopustljivost, već prema pojedinom slučaju. Nije se bojao nikada nikoga i ničega. Neki ga nisu vodili, nikada ga nisu vodili pojedinačni računi kada se radilo o zaštiti potlačenih. Dovoljno je se prisjetiti jednog prizora. Susreta sa zloglasnim tiraninom Ezelinom de Romanom. Legenda je prilično zahvatila i u ovaj slučaj. Uzimajući i neke povijesne podatke, Ezelino je bio poznat velikaš, ali se uprljao brojnim zločinima, ipak ništa ipak nije pomogla svećeva hrabrost. Tiranin se doduše na početku uznemirio, ali su politički razlozi prevladali Antunove poticaje dobrote i pravednosti. Promatra Kristovu slavu. Rastočen naporima i vodenom bolešću, Antun je osjetio neposredni trenutak odlaska sa ovoga svijeta. Hrabro, kao i uvijek, zadržao je za sebe tegobe i predosjećaje. Premda su ga vidjela boležljiva, njegova braća nisu ništa slutila, uvjerena da će mu razdoblje odmora pripomoći da vrati snage. Što je netko više svet, to je svjesniji svojega jada. Tako se i Anton prije susreta s gospodinom želio u molitvi i boli pročistiti od mrlja ljudske slaboće. Dobio je dopuštenje da pođe u Campo Samperio, ne tako daleko od Padove, u samotište koje je tamošnji gospodar plemić Tiso darovao Franjevcima, nedaleko od vlasnikova dvorca. Tiso je u starosti doživio razočarenje nemirnim političkim životom, pa se posvetio služenju svetog Antuna. I sve dok se, svetac šeta šumom, zapazi krošnjato stablo, dođe mu posle franjevačka pomisao, popiti se i boraviti gore, na čvrstim granama oraha, kao u nekoj čelijici. Tiso mu je uredio boravište, pa je svetac na stablu provodio svoje dane razmišljanja. Noću se vraćao u samotište i jedne noći plemić je prolazio kraj svećeve sobice, kad je iznutra zapazio da probija gusti snop svjetla, bojeći se da nije požar otvorio vrata i ostade zapanjen. Pred čudesnim prizorom Anton je rukama grlio maloga Isusa. Kada se osvijestio od ukazanja i opazio Tisa koji sav bio potresen, svjetec ljubazno zamoli vlasnika da nikomu ne očituje ovo nebesko ukazanje. Tek nakon svećeve smrti, Tiso je ispričao što je vidio spomenute noći. Susret s gospodinom. Anton je spremno i u duhu vjere dočekao čas prijelaza ocu. Bio je petak 13. lipnja 1231. kada je opodne Anton sišao sa svoga skloništa na orahu. Tek što je sjeo jesti, s braćom zahvatila ga i jaka klonulost. Bio bi se srušio da ga braća nisu podržala. Slabim glasom iznemogli Anton zamoli braću da ga vrate u Padovu. Želio je umjeti u svojem samostančiću, blizu drage mu crkve Svete Marije. Jedan seljak stavio mu je na raspolaganje svoj prijevoz, gdje je svetac smješten na slami. U pratnji brižljivog subrata Luke, Anton je krenuo na posljednje putovanje. Dan se već naginjao zalazu kad su stigli blizu grada. Anton je već bio pri izdisaju, pa ga nagovore da svrati u Arcelu, gdje je suboravila braća zadužena za Clarise. Tu je u jednoj skromnoj sobici koja se pobožno čuva do dana današnjega, Anton krenuo u susret gospodinu. Posve iznemogao, ali još pri svijesti zatraži sakrament pomirenja, svetu euharistiju i bolesničko ulje. Zatim krajnjom naporom izusti pjesan Blažene Djevici Mariji. O preslavna kraljice uzdignuta je na zvijezda. Očima punim svjetla, svetac je nepomično gledao prema nebu. Što vidiš? Upita ga brat Luka.
Vidim svojega gospodina, tiho odgovori umirući. Smrtna borba kratko je potrajala, a prijelaz u nebo bio je vedar i lagan. Tako se ugasio za ovaj svijet jedan od najvećih apostola Isusa Krista i njegove evanđelja. Antun je imao 36 godina. Evo, dragi naši, to bi ukratko bilo to o svetom Antunu Padovanskom. Ako vas zanima nešto još više, potražite si na internetu negdje od Franjevaca gore na Svetom Duhu, gdje imaju svoj baš Svetog Antuna gdje je bazilika, pa oni vjerojatno imaju možda i nekakve knjigice i to. Evo, pa potražite, a idete i u Padovu pa ćete i tamo saznati nešto o njemu. Ja sam bila dva puta, tako da, eto. Dragi naši, za ovaj blagdan smo puno rekli, a mi se vidimo u našim idućim katoličkim videima ili u našim redovnim videima. Do tada. Do tada. Doviđenja. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu ste Ekopar Ljubok. Mi se javljamo i suncem Ekopar Ljubok. Zagreba. Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Tako. Mi smo potočili u parku u Sultane. I ovaj video će se objaviti na našem YouTube kanalu, zapravo kao sport. Da. I eto, bilo bi nam drago da nas nastavite i dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, proširili smo Eko Park kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naši budući videi sa kolačima. Tako je. Šta drugo? Slatičarskim dijelom i sa pečenjem isto, jer je ona peć je bila dobra, mislim napola dobra. Ali ovo će biti, da. Našao na ova vidinja.